pričali nekoliko sastanaka sa našim starim partnerima, kako ih ti novinari volite nazvati, i ja bih rekao da smo na pravom putu. Na tom pravom putu smo zbog toga što SDP u Zagrebu želi raditi stručno i sa znanjem. I zbog toga smo i na ovom uzeli upravo takve ljude. Uzeli smo Hrvoja Dokozu koji je bio zamjenik ministrice Holi i ministra Zmajlovića i koji je konzultant iz Svjetske banke upravo po pitanju kružnog gospodarstva i zbrinjavanja otpada. Gospodarstva SDP-a uključuje puno šire od same odluke, od samog dijela vezano uz samu odluku i prikupljanje otpada. Evo ja sam samo kratko ovdje stavio, možda za podsjećanje, za podsjećanje ciljeve Republike Hrvatske. Naravno, ti ciljevi se kasnije prenose i na grad Zagreb, na lokalnu politiku i načini ostvarenja tih ciljeva i infrastruktura za ostvarenje tih ciljeva koja je potrebna. Recikliranje komunalnog otpada, kao što vidite na ovom slajdu, zadani cilj do 25. je nekakvih 60%, stari cilj je bio 50%. Do 2030. je 65%, a za recikliranje ambalažnog otpada 25. 65%, znači 37%. Ostatak, kao što vidite, ništa manje značajno je recimo ove pelene koje ovdje naglašavam, to je nekakav ostatni otpad koji se ne može oporabiti. Znači ima i takvih stvari, tkanina vrlo mala količina, plastika dosta bitna i upravo promišljanje o korištenju plastike, kad pogledate 8%, nije uopće beznačajno. Onda primjenu i u situaciju koju mi imamo u gradu Zagrebu, naravno onda se susrećemo sa brojnim teškoćama, sa brojnim problemima, jer mi zapravo u Zagrebu ne možemo govoriti o sustavu, već jer nemamo sastavnice tog sustava, već tek početku izgradnje istog. Stoga je iznimno bitno naglasiti i nama je važno, što ću predstaviti u prvih nekoliko slajdova, a to je ponovna oporaba. Dakle, čak 30% možemo iz onoga što sada zapravo pretvaramo u smeće, u otpad, ponovno oporabiti. I svatko od nas kada pristupa i kupovini ili kada zapravo u svakodnevnom životu funkcionira, može učiniti dodatan napor i zapravo smanjiti količinu otpada. U tom kontekstu nama će biti izuzetno važno u gradu Zagrebu da se organiziraju poduzetnički centri za kružno gospodarenje otpadom, za kružno gospodarstvo. Naime, o tome se previše i ne govori. Čak i bivša vlast nije govorila o tome, govorili smo i slušali o sortirnici, o kompostani, o centru za gospodarenje otpadom, ali smatramo da je ovo izuzetno bitno što bi trebalo staviti dodatan naglasak i organizirati ovakve centre koji će zapravo otvoriti dodatna radna mjesta.